Pisano dijeljenje šesteroznamenkastog broja jednoznamenkastim brojem. Objasnit ću vam način pisanog dijeljenja na zadatku riječima. Pisano dijeljenje šesteroznamenkastog broja ne razlikuje se od dijeljenja peteroznamenkastog ili četveroznamenkastog broja, jedino što imamo znamenku više i moramo biti pažljiviji kod prepisivanja. Zadatak glasi: u rasadnicima je posađeno ukupno 427.935 crvenih, žutih, bijelih, ljubičastih i crnih lukovica tulipana. Koliko je tulipana u svakoj boji, ako ih je u svakoj boji jednak broj? Prvo što smo zaključili da moramo podijeliti šesteroznamenkasti broj, a kojim brojem dijelimo? Moramo prebrojati koliko je različitih boja. Crvena, žuta, bijela, ljubičasta i crna, 5 boja i ovaj broj dijelimo brojem 5. Počinjemo dijeliti od znamenke 100 tisućice, a to je u ovom slučaju broj 4, međutim broj 4 je manji od dijelitelja, pa u ovom slučaju moramo uzeti prve dvije znamenke. 42 podijeljeno s 5 je 8, 8 puta 5 je 40, 42 manje 40 je 2. Spuštamo broj 7. 27 podijeljeno s 5 je 5. 5 puta 5 je 25, od 25 do 27 je 2. Spuštamo 9. 29 podijeljeno s 5 je 5. 5 puta 5 je 25, do 29 je 4. Spuštamo 3. 43 podijeljeno s 5 je 8. 8 puta 5 je 40, od 40 do 43 je 3. I spuštamo 5. 35 podijeljeno s 5 je 7. 7 puta 5 je 35 i ostatak nam je 0, odnosno nemamo ostatka. Moramo provjeriti točnost dijeljenja obrnutom računskom operacijom, a to je množenje. 5 puta 7 je 35, 5 pišemo, 3 dalje. 5 puta 8 je 40, više 3 je 43, 3 pišemo, 4 dalje. 5 puta 5 je 25, više 4 je 29, 9 pišemo 2 dalje. 5 puta 5 je 25, više 2 je 27, 7 pišemo 2 dalje i 5 puta 8 je 40, više 2 je 42. Odgovor na pitanje glasi: u rasadnicima je u svakoj boji posađeno 85.587 tulipana. Sljedeći zadatak nadovezuje se na onaj prethodni. Svi su tulipani ravnomjerno raspoređeni u 3 rasadnika. Koliko je ukupno tulipana u svakom rasadniku? Prisjetimo se da je ukupno posađeno 427.935 lukovica tulipana. Treba ih rasporediti u 3 rasadnika. Ovaj broj dijelimo na 3. Počinjemo prvom znamenkom, a to je znamenka 100 tisućica. 4 podijeljeno s 3 je 1. 1 puta 3 je 3. 4 manje 3 je 1. Spuštamo znamenku 2. 12 podijeljeno s 3 je 4. 4 puta 3 je 12. 12 manje 12 je 0. Spuštamo 7. 7 podijeljeno s 3 je 2. 2 puta 3 je 6. 7 manje 6 je 1. Spuštamo znamenku 9. 19 podijeljeno s 3 je 6, jer je 6 puta 3 18, a 19 manje 18 je 1. Spuštamo znamenku 3. 13 podijeljeno s 3 je 4, 4 puta 3 je 12, od 12 do 13 je 1. I spuštamo posljednju znamenku 5. 15 podijeljeno s 3 je 5, 5 puta 3 je 15, 15 manje 15 je 0. Dobili smo količnik 142.645, pa ćemo obrnutom računskom radnjom, množenjem, provjeriti točnost. 3 puta 5 je 15, 5 pišemo, 1 dalje. 3 puta 4 je 12, više 1 je 13, 3 pišemo, 1 dalje. 6 puta 3 je 18, više 1 je 19, 9 pišemo, 1 dalje. 3 puta 2 je 6, više 1 je 7.
3 puta 4, 12, 2 pišemo 1 dalje i 3 puta 1 je 3, više 1 je 4. Provjerili smo točnost i znamo da je količnik 142.645. Odgovor glasi: u svakom rasadniku je ukupno 142.645 tulipana. Posljednji zadatak koji ću vam pokazati je u stvari i jedna zanimljivost. Crni tulipani su rijetki i teško ih se uzgaja. Za njihov su rast potrebni posebni uvjeti. Svaka 4. posađena lukovica ne nikne. Koliko crnih tulipana neće niknuti ako se posadi 28.600 lukovica? Moramo podijeliti 28.600 brojem 4. Uzimamo prve dvije znamenke dijeljenika, to je 28. 28 podijeljeno s 4 je 7. 7 puta 4 je 28. 28 manje 28 je 0. Spuštamo znamenku 6. 6 podijeljeno s 4 je 1. 1 puta 4 je 4. 6 manje 4 je 2. Spuštamo znamenku 0. 20 podijeljeno s 4 je 5. 5 puta 4 je 20. 20 manje 20 je 0. I spuštamo posljednju znamenku 0. 0 podijeljeno s 4 je naravno 0, a 0 puta 4 je 0. Nemamo nikakvog ostatka i sada ćemo provjeriti je li količnik koji smo dobili točan. 7150 puta 4. 4 puta 0 je 0. 4 puta 5 je 20. 0 pišemo 2 dalje. 4 puta 1 je 4, više 2 je 6. 4 puta 7 je 28. Točno smo podijelili, a odgovor glasi: niknut će 7150 crnih tulipana.